Pa dobro, on je po meni kao i svi ovu tragediju koja se dogodila sa pogibijom tri pomorca Jadrolinije teško doživio. To je nešto što se dogodilo prvi put u 77 godina i svi su oko toga potreseni i zato smo izrazili sućut obiteljima i zato Jadrolinija dala jedan paket potpore tim obiteljima. I u svakom slučaju ono što je bitno je da se kroz aktivnosti koje provodi državno odvjetništvo, naravno policija u suradnji s njima utvrdi što se na kraju dogodilo, kao i Agencija za istraživanje nesreća u pomorskom, željezničkom i zračnom prometu. Jeste li znali da razmišlja o ostavci? Pa ja mislim da je to tako rečeno u tom kontekstu kakav je bio ovaj odbor. On je zažalio što nije došao tada odmah kad se dogodila nesreća, jeste li vi možda? Nisam se čuo isti tren sa i njim i sa šefom uprave Jadrolinije. Rekao sam šef uprave Jadrolinije da odmah ode na Lošin. Dakle, podsjećam još jednom da cijelu tu temu, dakle, oporba koristi iz politikantskih razloga, umjesto da izraze žaljenje i sućut, oni tu sad napadaju vladu kao da je vlada odgovorna za to što se to dogodilo. Vlada sigurno nije odgovorna, ne vidim kako je odgovorna uprava. Pa onda ni ministar, ni predsjednik uprave, da budem sasvim precizan, moja pozicija je identična kako je bila i prvi dan nakon toga. To je jedna teška nesreća koja se nažalost dogodila. Nije se dogodila u sudaru dva plovila. Nije trajekt potonuo. Bio je prazan u tom trenutku, spremao se nakon iskrcaja za ukrcaje novih auta. I to je nešto što se dogodilo vrlo ružno, vrlo tragično, loše. Nama je svima zbog toga žao i zato je sva ova aktivnost koja je uslijedila što se tiče same kompanije, što se tiče svih nadležnih tijela onako kako treba biti, zakonita, cjelovita, potpora onome ozlijeđenom pomorcu i žaljenje prema obitelji, što smo apsolutno učinili, ali isto tako radimo tu granicu. Dokle je granica bavljenja tragedijom, istraživanjem zašto se ona dogodila i onoga što se zove politikanski napad. To je nešto što sam ja prvi trener rekao i točno tako i je. Dakle, ta cijela rasprava, atmosfera na odboru je potvrdila moju ocjenu odmah na prvoj izjave ovog ljeta. Pratili ste, pretpostavljamo, odbor. Čuli ste onda da je gospodin Sopta rekao da mu je malo žao što je ova tragedija zasjenila odlične rezultate Jadrolinije i kupnju katamarana. Je li to u najmanju ruku nesmotrena izjava? Nisam ja pratio odbor, ja nemam vremena za to jer smo bili u Ukrajini pa dok smo se vratili nazad imali smo uži kabinet. I to vam je primjer lovljenja svakoga. Lovljenja. Točno to, dobro, ali ja sam pažljivo slušao njegovu rečenicu i on je u nastavku ovoga što vi govorite rekao da je potresen, da mu je žao. Kao što mu svakome je žao. Tragedija zasjenila kupnika Marana. Ali rekao je da mu je žao što, da mu je žao što se tragedija dogodila. Dakle, ovakav pristup gdje se svakoga lovi za jednu riječ, za polurečenicu. Mi ćemo se odbiti. Bit je da je tragedija se dogodila, da će se utvrditi zašto se dogodila, kako se dogodila, ko je za nju odgovoran. Uprava, kompanija reagirala onako kako treba, dala je sućut, dala je potporu obiteljima, Sopta osobno bio na sprovodima tih pomoraca, razgovaraju sa sindikatima, razgovaraju unutar kompanije, razgovaraju sa ministarstvom, surađuju sa policijom, DORH-om, agencijom, prema tome rade ono što je, a to sad da se ljude koji nisu svaki dan pred medijima za rečenicu lovi, nisu ovako kao neki od nas da smo tu non stop pred vama pa da pazimo kako ćemo polurečenicu formulirati. To nije, baš, nije to baš tako vašu, jednostavno. Uživa li on vašu zaštitu da, zbog toga ne, što zaštitu, ste prijatelji privatno? Ne, ma ne reći to, ma već ste malo dodjeli s tim. Nema kolegice Linarić sa tim pitanjem o prijateljima. On je tamo jer upravlja kompanijom. Nikako tu nije prijateljstvo, nego da je ne znam ko na čelu te kompanije imao bi isti tretman u ovakvoj situaciji.